poklonili, ne prodali. Jedino obiteljsko srebro, jedini instrument i polik utjecaja kojom trenutku imamo da bismo eventualno riješili ozbiljni problem koji nam se događa ne na Djeporu, nego na Uniji. Tu, 50-60 km zračna linija od Zagreba. Šta će biti sutra? Hrvati će proglasiti samoupravu. To najavljuju. Evo koji nam treba će biti na huškari na Hrvate. Šta ćemo onda? Jer vidite da se te stvari dogodnosti događaju. Ja želim izbjeći da se to dogodi. I da se hrvatski interesi akomodiraju u okviru Daytona. To već više od godinu dana uporno nastojim i kad god pokušam, tamo gdje mogu, jer vlada vodi Europsku uniju, tamo gdje ja mogu, konstantno obstrukcije. Iz Brisela, Washingtona, one su nevidljive, one su ono, praktički mistične su, ali obstrukcije iz hrvatske vlade, iz HDZ-a, od Plenkovića. Jer nije moguće da HDZ-ovci o ovome ne misle ništa. Vidjeli ste koje stajalište čelnih ljudi Hrvatskog narodnog sabora. Svi su za, Dragan Čović u teškoj situaciji nije protiv. Dragan Čović i HDZ, koji imaju jedan vrlo neprirodan odnos sa HDZ-om Hrvatske, da se u to ne ulazim, u biti kaže, vi se dogovorite. Gdje da se dogovorimo? U okviru Vijeća za nacionalnu sigurnost. Dakle, to je poruka Plenkoviću. I zove se dogovoriti s predsjednikom, dogovorite se da imamo jasan stav. Ja u ovom trenutku Dragana Čovića ne mogu očekivati više i rekao bih hvala mu na ovome, ali ja tu radim za njega i njegove, prije svega. Dakle, to je njegov.